Pa mislim da je prevagnulo to da je Andrej Plenković shvatio da je rizik od gubitka izbora toliko velik da se više ne može priuštiti da nosi bilo kakve maske prodemokratskog ili proeuropskog političara, pa je skinuo evo i tu zadnju masku i sada nam ponudio kandidata koji je otvoreno, dakle HDZ, koji je i sam za sebe rekao da ga je HDZ na neki način determinirao i koji ima i prijateljske i druge veze sa istaknutim članovima i članicama HDZ-a, što nije jedini njegov problem. Dodatni problem Turudića je činjenica da je on prijatelj sa prvooptuženima u 3 do 4 najveća slučaja koja trenutno USKOK ima. Evo, spomenut ću samo da ljudi shvate o čemu se radi, spomenut ću samo jedan, a to je slučaj Rimac, iz kojeg mnogi drugi slučajevi protiv dužnosnika HDZ-a zapravo su u pripremi ili se zbog toga rade izvidi. I sad vi meni objasnite kako će glavni državni odvjetnik dakle voditi optužnice i voditi postupke na sudovima u onim slučajevima gdje su prvo optuženi njegovi prijatelji i ljudi s kojima se još uvijek ili dopisuje ili čuje, kao primjerice gospodin Mamić. Što mislite da će napraviti glavni državni odvjetnik? Vidimo i situaciju da je njegovo ime u jednoj od optužnica koja upravo vodi. Pa, ja očekujem da će napraviti to da će njegovo ime ili nestati iz tih optužnica, ili će te optužnice padati, ili će se od njih odustajati. A moramo se zapitati još jednu bitnu stvar, a to je kako će se tretirati činjenica da osoba koja je de facto, dakle, ukinula glavni dokaz u slučaju Agrokor protiv Todorića, je sada osoba koja tu optužnicu treba novelirati i ponovno dakle pokrenuti taj postupak, a posebno kako će ta činjenica, dakle da je bio i sudac u tom postupku, a onda glavni državni odvjetnik, izgledati pred arbitrima u Washingtonu kada će se voditi arbitraža koju Todorić vodi protiv Republike Hrvatske. Zora Milanović bio je oštar, međutim postoji li tu ikakav mehanizam da se spriječi vladajuću većinu? Pa ne postoji, osim naravno političkog, ali evidentno je da je ta politička odluka donijeta i evidentno je da imaju većinu za tu odluku, da oni nemaju većinu za tu odluku, oni sa njom ne bi išli. Međutim, htjela bih istaknuti još jednu stvar, a to je da se ovdje dogodio ipak jedan presedan. A dakle, Andrej Plenković do sada nikada nije išao sa imenovanjima na takve funkcije koje bi evidentno dokazala zapravo da se radi o političkom imenovanju. Uvijek je rađe birao neke no-name ljude ili manje poznate ljude kako bi zapravo prikrio te veze ili kako se te veze ne bi direktno mogle dokazati. Sada je prvi puta u situaciji, dakle, da bez maske, bez rukavica stavlja točno takvu osobu. I trebalo bi zapravo vidjeti šta se to unutar HDZ-a dogodilo i jesu li postojale frakcije unutar HDZ-a koje su dovele do ovakvog imenovanja.